Na internetu se nalaze tisuće i tisuće videa o načinu kako zaštititi kralježnicu ili o takozvanom bracingu, a većina njih nije točna. Danas ću govoriti o razlici između intraabdominalnog pritiska, to jest bracingu, i o povećanju volumena zraka unutar trbušne šupljine ili trbušnom disanju. Većina savjeta za bracing je proširenje trbušne regije ili trbušno disanje ili što većina ljudi naziva dijafragmatično disanje, što ono zapravo nije. Sve što trbušno disanje radi, ono povećava prostor u trbuhu, pa dok dišeš, zrak ulazi i povećava se volumen, ali se ne povećava pritisak koji je ključan za zaštitu tvoje kralježnice. Učinkoviti bracing ovisi o tome koliko zraka možeš stisnuti u maleni prostor. Dok gledaš ljude koji dižu teške utege, u početku ćeš vidjeti kako udahnu i kako se zapravo sve širi, ali širenje je zapravo samo simptom udisaja. To nije namjerno i svako to širenje će smanjiti pritisak tlaka u trbušnoj šupljini. Dakle, ako želiš povećati intraabdominalni pritisak, to jest imati što efektivniji bracing, pitanje je samo koliko zatvorenog prostora možeš stvoriti između prsnog koša i zdjelice, a zatim koliko zraka možeš staviti u taj prostor. I ne samo u trbuh, nego u prsa i u leđa i bez da previše taj tlak popušta. Ako želiš dobar bracing, trebaš naučiti izdahnuti zrak kako bi upravljao pritiskom sa što manjom količinom zraka u trupu.